Ante Kovačić rođen je 6. lipnja 1854. u ruralnoj sredini sela Teline, kraj Marije Gorice, nedaleko od Zaprešića. Isti dan ga je krstio u općinskoj župi svećenik Ivan Zodić. Mali Kovačić zapisan je u matičnu knjigu pod imenom Antun, ali kao nezakonito dijete, odnosno biološki otac Ante Kovačića, ostavio je svoju ženu prije Antinog rođenja, tako da je u rubrici za roditelje zapisano samo majčino ime, Anka Vugrinc. Ona je inače bila sluškinja na župnom dvoru u Mariji Gorici, a kada je trebala roditi, župnik ju je smjestio u Celine, u lugarnicu baruna Rauha, posjednika iz Lužnice kod Zaprešića. Kovačićeva majka ipak je brzo pronašla utjehu. 2 mjeseca nakon Antinog rođenja udala se za drugog muškarca, koji je priznao malog Antu kao svog. Kada je Ante već dovoljno porastao za školu, njegovi roditelji su odlučili kupiti kuću u Oplazniku 1857. godine. Pučku školu polazio je od 1863. do 1865. i to kao jedan od najdarovitijih đaka. Nakon završene osnovne škole, ostaje 1 godinu kod kuće, jer njegov otac tada nije imao dovoljno novaca za daljnje školovanje u gradu. Ali uz pomoć zagrebačkog kanonika Tome Gajdeka, u jesen 1867. nastavlja školovanje u Zagrebu. Tu je upisao klasičnu gimnaziju. Prve 2 godine školovanja stanuje kod Gajdeka, a zatim se seli kod Franjevaca na Kaptol, gdje je boravio godinu dana. Od 4. do 6. razreda gimnazije stanuje privatno, izdržavajući se davanjem poduka slabijim učenicima. Neimaština i težak život prisilili su ga da pođe u Sjemenište, gdje se školovao 2 godine. Imao je priliku postati svećenik u takvom okruženju, no nije osjećao svećenički poziv nakon položene mature 1876. i odlazi iz Sjemeništa. Tim postupkom razočarao je i oca, koji ga je prestao uzdržavati financijski. Ipak, u 5. razredu pronalazi zainteresiranost za književnim radom. Tada je napisao i svoju prvu pjesmu pod imenom Elegija 1873. Na tim tragovima će kasnije postati, uz Augusta Šenou, jednim od glavnih hrvatskih 19-stoljetnih jezikotvoraca, po stupnju utjecaja daleko važniji od mnogih akademskih filologa. Studentske dane Kovačić će provesti u sveučilištu u Zagrebu, gdje je upisao pravo 1876. Službovao je u jednoj advokatskoj kancelariji za vrlo skroman honorar od kojeg je jedva preživljavao. Tim je poslom osigurao i sredstva za daljnje školovanje. Dio dana provodio bi u kancelariji, a onaj drugi dio bi provodio za pisanje i studiranje. Kovačić je bio aktivan u svim studentskim priredbama i drugim aktivnostima koje mu je nudio pravni fakultet. Aktivno je sudjelovao i u radu studentskog društva Hrvatski dom. Godinu kasnije upoznaje učenicu Milku Hajdin, s kojom se jako zbližio i oženio odmah nakon diplomiranja 1878. Još dok se nisu ni znali dobro, on je napisao za nju pripovijest Baruničina ljubav, što je tada dodatno izgradilo njihovu povezanost. Kovačić je s Milkom u 11 godina dobio čak 5 djece. 3 kćeri, Milku, Mariju i Olgu, i 2 sina, Zvonimira i Krešimira. Nakon diplomiranja, Kovačić istinski prepoznaje svoju nadarenost za književnim radom. Svoje pripovijesti redovito je objavljivao u Vijencu. Vijenac je tada uređivao hrvatski književnik August Šenoa, koji je izrazito cijenio Kovačićeva djela. Međutim, dobri odnosi ova 2 velika književnika pokvario je upravo August Šenoa. Šenoa je jednog dana počeo otvoreno simpatizirati u skupštinama Hrvatskog doma Narodnu stranku, a istovremeno je osujećivao sve namjere pravaša. Pravaši su narodnjake doživljavali kao političke anti-Hrvate, nazivajući ih Mađarolcima, zbog njihovog zanemarivanja hrvatskih nacionalnih interesa i služenju interesa Beča za mogući boljitak u domovini. Kovačić je bio gorljivi pravaš, vjeran prijatelj Ante Starčevića. Sa svojim pravaškim istomišljenicima pokrenuo je Almanah Hrvatska 1880. Tu je objavio svoje pripovijesti Ladanjska sekta i Seoski učitelj. Od 1881. do 1885. godine Kovačić živi i radi u Karlovcu. U Karlovcu je, od značajnijih dijela,
nastao roman Fiškal, koji je štampan 1882. godine u Senju. Za svog boravka u Karlovcu, Kovačić je zbog svoje otvorenosti, odriješitosti i političkog stava zadobio puno simpatija, ali isto tako i puno neprijatelja. Život u Karlovcu pokazao je puno mana poput zlobe, spletke i oportunizma. To je Kovačića motiviralo da u književnom radu, u obliku satire, prikaže taj malograđanski život. Tako da su u Karlovcu nastala prva poglavlja Kovačićevog dijela Među žabari, objavljena u pravaškom časopisu Balkan. 1886. godine. Iz Karlovca se Kovačić ubrzo vratio u Zagreb, gdje dobiva mjesto kod advokata Šrama, poznatog političara. 1887. počinje pisati svoje najveće djelo pod nazivom U registraturi. Ta knjiga postat će najznačajniji hrvatski roman 19. stoljeća, jer je pisac u knjizi prikazao priliku i ljude u Hrvatskoj u vrijeme 19. stoljeća. Poseban osvrt sa simpatijama dao je hrvatskom selu, a osvrnuo se i na gospodarske i društvene promjene u Hrvatskoj otkako je došlo do razvoja kapitalizma. To je podrazumijevalo raslojavanje sela, propadanje aristokracije i rađanje moderne hrvatske inteligencije. Osim toga, Kovačić nam u djelu predočava i moral, društvene i obiteljske odnose, psihologiju i suodnos zatvorenih cjelina. Zorno oslikava pojave i odnose unutar obitelji. Na neki način, Kovačić je napravio svoju autobiografiju ovom knjigom. Prvi put je djelo tiskano u Vijencu 1888. a izazvalo je svakakve reakcije javnosti. Jedan dio ga je pohvalio upravo zbog slobode koju si je uzeo dok je stvarao djelo, a neki su mu baš tu slobodu zamjerili. Na primjer, djelo mu se našlo u kritici Katoličkog lista, koje mu je uputilo oštre komentare. Nakon tih zbivanja, Kovačić više ništa nije štampao. Budući da je bio pritisnut materijalnim problemima, Kovačić godine 1889. odlazi u Glinu zajedno s obitelji. Tu osniva samostalnu advokatsku kancelariju, no ne dobiva veliki prihod od toga. Nisu imali lagan život. Vjerojatno pod takvim pritiskom i zbog nedostatka novaca, Ante Kovačić doživljava psihički napad i umire 7 dana nakon toga, 10. prosinca 1889. u duševnoj bolnici u Stenjevcu u Zagrebu. Neko vrijeme se smatralo da je doživio duševni slom, ali novija istraživanja pokazuju da je zadobio tešku upalu mozga, kojoj u onovremenim medicinskim uvjetima nije bilo pomoći. Pokopan je na Mirogoju u Zagrebu gdje ima obiteljsku grobnicu, a njegov nadgrobni spomenik zaštićen je kao spomenik kulture. Kovačića danas možda više nema, ali on nije mrtav čovjek. On živi u glavama najvećih hrvatskih domoljuba i ljubitelja jezika. Pokazao se jednim od najvećih kritičara sluganske ideologije tuđincu, umotane u smokvinom listu Strossmayerove Narodne stranke i jednim od najvećih reformista u pisanju romana. Kao sveznajući pripovjedač, odustao je od uobičajenoga ravnocrtnog pričanja tijeka događaja, uvodeći u roman završnim dijelom, retardirajući radnju, da bi se na kraju opet vratio na početak fabule. Njegovo odupiranje svim dotadašnjim poetičkim konvencijama, u smislu poricanja tradicionalnih tijekova hrvatske književnosti, uzrokovalo je različite reakcije javnosti. Unio je novosti i u jezičnom izražavanju likova. Nasuprot baroknomu i ispraznomu frazerstvu nekih heroja iz dotadašnjih romana, njegov pučki junak govori živom mješavinom kajkavskog narječja i urbane jezične fraze. U tome je posebnost Kovačića, što si je dao na slobodu i prvi probio led dotadašnjem uobičajenom načinu pisanja romana. Upravo je on jedan od najvećih hrvatskih romanopisaca, novelista i pjesnika 19. stoljeća. U konačnici, Antu Kovačića ćemo uz Ksavera Šandora Gjalskoga, Vjenceslava Novaka i Silvija Strahimira Kranjčevića pamtiti kao jednog od najvećih reprezentativnih pisaca hrvatskog realizma.